Čokoladni užitak sastojci za kore, 3x, 3 jajeta, 6 kašika šećera, 6 kašika mlijeka, 6 kašika ulja, 3 kašike brašna, 3 kašike kakaoa, 1, 2 kesice praška za pecivo za fil. 0,5 le slatke pavlake, 300 g čokolade za kuhanje, 100 g mliječne čokolade, 125 g margarina za zalivanje kora. 100 mlijeka, 150 ml vode, 2 kašike, kakao, 7 kašika šećera, za ukrašavanje 30 komada, čokoladnih jaja, 200 ml slatke, pavlake, 2 kašike, eurokrema, priprema prvo rastopiti čokolade u slatkoj pavlaci na srednje jakoj temperaturi, dodati i 125 g margarina, pa miješati dok se ne otopi, ne smije prokuhati. Ostaviti da se malo ohladi na sobnoj temperaturi pa staviti u frižajder da se ohladi skroz. Jaja dobro umutiti sa šećerom kako bi se šećer otopio, a smjesa udvostručila. Dodati mlijeko, ulje, brašno, kakao i prašak za pecivo pa lagano promiješati. Peći u kalupu za torte koji smo obložili pek papirom na 180 stepen c oko 20 minuta. Dok se ne ispeče, tako ponoviti još dva puta. Treba da budu tri kore. Za preliv prokuhati mlijeko, vodu, kakao i šećer kako bi se sve povezalo i podijeliti na tri jednaka dijela. Kada se kore ohladile, zalijevati ih mlijekom i vodom. Filovati svaku koru, tortu ukrasiti šlagom i poređati po rubu čokoladna jaja i ostaviti da se hladi ili ukrasiti po želji za najnovije recepte kliknite zvon like i subscribe